Objava je od milostivog, samilosnog, knjiga čiji su ajeti jasno izloženi, Kur'an na arapskom jeziku za ljude koji znaju, vjesnik radosnih vijesti i opomena, upa opet većina njih glavu okreće, neće ni da čuje. Srca naša su, govore oni ju pod pokrivačima, daleka od onoga čemu nas ti pozivaš, i mi smo gluhi za to, a između nas i tebe je pregrada, pa ti radi i mi ćemo raditi. Reci, ja sam čovjek kao i vi, samo v meni se objavljuje da je vaš Bog samo jedan Bog, zato se njemu iskreno klanjajte i od njega oprosta tražite. A teško onima koji njemu druge ravnim smatraju, koji zekat ne daju i koji u onaj svijet ne vjeruju. One koji vjeruju i dobra djela čine zbilja čeka nagrada neprekidna. Reci, zar, zaista, nećete da vjerujete u onoga koji je u dva vremenska razdoblja zemlju stvorio, vi još mu druge ravnim smatrate da. To je gospodar svjetova. On je nepomična brda po njoj stvorio i blagoslovljenom je učinio i proizvode njezine na njoj odredio, sve to u četiri vremenska razdoblja, ovo je objašnjenje za one koji pitaju, zatim se nebeskim visinama uputio dok je nebo još maglina bilo. Pa njemu i zemlji rekao, pojavite se milom ili silom. Pojavljujemo se drage volje. Odgovorili su, pa ih u dva vremenska razdoblja, kao sedam nebesa, stvorio i odredio šta će se u svakom nebu nalaziti. A nebo najbliže sjajnim zvijezdama smo ukrasili i nad njim mi bdijemo. To je odredba silnoga i sveznajućega. A ako glave okrenu, ti reci, opominjem vas munjom onakvom kakva je pogodila Ada i Semuda, kada su im sa svih strana poslanici njihovi dolazili i govorili, ne klanjajte se nikome do Allahu. A oni odgovarali, da je gospodar naš htio, on bi meleke poslao, mi ne vjerujemo u ono što je po vama poslano. Ad se bez ikakva osnova bio na zemlji uzoholio. Ko je od nas jači? Govorili su. A zar nisu znali da je Allah, koji ih je stvorio, jači od njih, a i znamenja naša su poricali. I mi posla smo protiv njih u danima nesretnim vjetar leden, da bismo im još na ovome svijetu dali da osjete sramnu patnju, patnja na onom svijetu bit će zaista još sramnija i niko im neće u pomoć priteći. I Semudu smo na pravi put ukazivali, ali i njima je bila milija sljepoća od pravog puta, pa ih je stigla sramna kazna od munje, prema onome kako su zaslužili, a one koji su vjerovali i Allaha se bojali mi smo spasili. A na dan kad Allahovi neprijatelji u vatru budu potjerani, oni prvi bit će zadržani, da bi ih sustigli ostali i kad dođu do nje, uši njihove i oči njihove i kože njihove svjedoći će protiv njih o onome što su radili. Zašto svjedočite protiv nas? Upitaće oni kože svoje. Allah, koji je dao sposobnost govora svakome biću, obdario je darom govora i nas odgovorit će. On vas je prvi put stvorio i njemu ste se, evo, vratili. Vi se niste krili zato da ne bi uši vaše i oči vaše i kože vaše protiv vas svjedočile, već zato što ste vjerovali da Allah neće saznati mnogo štošta što ste radili. I to vaše uvjerenje, koje ste o gospodaru svome imali, upropastilo vas je i sada ste nastradali. Pa i ako budu trpjeli, njihovo boravište će vatra biti, a ako budu tražili naklonost Allahovu, njihovoj molbi neće se udovoljiti. Mi smo im bili odredili loše drugove, koji su im lijepim prikazivali ono što su uradili i ono što će uraditi. I na njima se obistinilo ono što je rečeno za narode, džine i ljude koji su prije njih bili i nestali, vi doista su nastradali. Oni koji ne vjeruju govore, i ne slušajte ovaj Kur'an, nego pravite buku da biste ga nadvikali.
Zato ćemo mi sigurno dati da nevjernici iskuse nesnosnu patnju i kaznit ćemo ih najgorom kaznom za djela koja su počinili. To je kazna za Allahove neprijatelje, vatra u kojoj će im vječna kuća biti, kao naplata što su dokaze naše stalno poricali. I nevjernici će reći, gospodaru naš, pokaži nam džine i ljude, one koji su nas zaveli, da ih stavimo pod noge naše i neka budu najdonji. Onima koji govore, gospodar naš je Allah, pa poslije ostanu pri tome vi dolaze meleki, ne bojte se i ne žalostite se i radujte se dženetu koji vam je obećan. Mi smo zaštitnici vaši u životu na ovome svijetu, a i na onome, u njemu ćete imati sve ono što duše vaše zažele i što god zatražite vi imat ćete, bit ćete počašćeni od onoga koji prašta i koji je milostiv. Ako govori ljepše od onoga koji poziva Allahu, koji dobra djela čini i koji govori, ja sam doista musliman. Dobro i zlo nisu isto. Zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. To mogu postići samo strpljivi, to mogu postići samo vrlo sretni. A kad šejtan pokuša da te na zle misli navede, ti zatraži utočište u Allaha, jer on, u istinu, sve čuje i zna sve. Među znamenjima njegovim su noć i dan, i sunce i mjesec. Ne padajte licem na tle ni pred suncem ni pred mjesekom, već padajte licem na tle pred Allahom, koji ih je stvorio, ako želite da se samo njemu jedinom klanjate. A ako oni neće da te poslušaju, pa... Oni koji su kod gospodara tvoga hvale ga i noću i danju i ne dosađuju se. Jedno od znamenja njegovih je i to što ti vidiš suhu zemlju, a kad na nju spustimo kišu, ona se pokreni i uzbuja. Onaj ko njoj daje život oživit će, sigurno, i umrle, jer je on kadar sve. Oni koji riječi naše izvrću neće se, doista, od nas sakriti. Pa da li će biti ugodnije onome koji u vatru bude bačen ili onome koji na sudnji dan dođe smiren? Radite šta hoćete. On, zaista, vidi šta vi radite. Oni koji ne vjeruju u Kur'an, pošto im je objavljen. A on je, zaista, knjiga zaštićena, lažio je strna, bilo s koje strane, ona je objava od mudroga i hvale dostojnoga. Tebi se neće reći ništa što već nije rečeno poslanicima prije tebe. Gospodar tvoj zaista prašta, a i bolno kažnjava. A da Kur'an objavljujemo na tuđem jeziku, oni bi, sigurno, rekli, trebalo je da su mu ajeti razumljivi. Zar jezik tuđ, a onaj kome se objavljuje je Arab? Reci, on je vjernicima uputstvo i lijek. A oni koji neće da vjeruju i gluhi su i slijepi, kao da se iz daleka mjesta dozivaju. I Musau smo knjigu dali, pa su se zbog nje podvojili. A da nije riječi gospodara tvoga prije izrečene, sa ovima bi bilo već svršeno, jer oni mnogo u Kur'an sumnjaju. Ko čini dobro, u svoju korist čini, a ko radi zlo, na svoju štetu radi. A gospodar tvoj nije nepravedan prema robovima svojim. Samo on zna kada će smak svijeta nastupiti. A ni plodovi ne izlaze iz cvjetnih čaški svojih i nijedna žena ne zanese i ne rodi, a da on to ne zna. A na dan kad ih on upita, gdje su oni koje ste smatrali meni ravnim? Oni će odgovoriti, javljamo ti da niko od nas to ne tvrdi. I neće biti onih kojima su se prije klanjali i uvjerit će se da ne mogu nikud umaći. Čovjeku ne dosadi da bogatstvo traži, a kada ga nema ština zadesi, onda zdvaja i nadu gubi. Kad ga obaspemo milošću našom,
poslije nesreće koja ga zadesi, on govori, ovo sam i zaslužio i ja ne mislim da će čas oživljenja doći. A ako budem gospodaru svome vraćen, kod njega me čeka dženet. A mi ćemo one koji nisu vjerovali, sigurno, o onom što su radili obavijestiti i da iskuse patnju tešku, vi doista ćemo im dati. Kada čovjeku milost našu darujemo, postaje nezahvalan i uzoholi se, a kada ga nevolja dotakne, onda se dugo moli. Reci, šta mislite, ako je Kur'an od Allaha? A vi u nji nećete da vjerujete, vi ko je onda u većoj zabludi od onoga koji je u protivriječju dalekom od istine? Mi ćemo im pružati dokaze naše u prostranstvima svemirskim, a i u njima samim, dok im ne bude sasvim jasno da je Kur'an istina. A zar nije dovoljno to što je gospodar tvoj o svemu obaviješten? Oni sumnjaju da će pred gospodara svoga stati, a on znanjem svojim obuhvaća sve.